Kaže naš gospodin gradonačelnik, a i njegova zamjenica, da će ova jesen u Zagrebu biti jako teška. Biće teška za upis djece u vrtiću jer je premalo mjesta. Dakle, toliko o ovim čuvenim kompenzacijskim mjerama koje je Upravni sud zahtijevao kao preduvjet za ukidanje mjere roditelj-odgojitelj. Očito je da su kompenzacijske mjere nedostatne, zapravo one gotovo da i ne postoje. Stanje sa vrtićima je praktički isto kao što je bilo prije no što je ukinuta mjera roditelj-odgojitelj. Vjerujem da nam je svima jasno da grad Zagreb treba poduzeti konkretne mjere kako bi se osigurala jednakost svoj zagrebačkoj djeci predškolske dobi. S obzirom na ovaj najavljeni jesenski kaos vezan uz upis djece u dječje vrtiće, gdje je procjena da će ostati neupisano više tisuća djece, Klub Mosta je odlučio u proceduru uputiti prijedlog nove mjere i uputiti ju u javno savjetovanje. Ta nova mjera podrazumijeva financijsku kompenzaciju za svako prijavljeno dijete koje nije ostvarilo pravo na upis u gradski vrtić. Po tom pitanju očekujemo podršku svih klubova gradskih zastupnika, ali i svakog pojedinačnog gradskog zastupnika, jer nam je valjda u interesu da svi zagrebački klinci imaju jednake mogućnosti svog predškolskog odrastanja. Hvala lijepo.